Evo, gospodine Dalić, jučer ste potpisali novi ugovor s Hrvatskim nogometnim savezom. Već ste postali najuspješniji izbornik Hrvatske u povijesti. Što su vam najveći motivi za daljnji rad? Pa sad sigurno da sam puno više motiviran s novim ugovorom, jer želim ponovo kazati da imamo kvalitetu, želim ponovo napraviti dobar rezultat i s te strane zaista motivacija je ogromna. Imamo sjajnu reprezentaciju, imam sjajnu podršku od saveza, sjajnu reprezentaciju, isto tako i moj stožer, i svi uvjeti su tu. Tako da zaista očekujem dobar rad i dobar rezultat hrvatske reprezentacije, a moj sljedeći cilj nakon Katara je da se Hrvatska plasira na Euro u Njemačku, gdje ćemo imati sigurno veliku podršku i ja sam u to siguran. Ostvarili ste stvarno velike uspjehe. Koliko takvi uspjesi stvaraju pritisak uoči novih natjecanja i kako se s time nosite? Pa pritisak je dobro došao, samo što on mora biti jedan pozitivan i s te strane ja nemam problema. Naravno da treba napraviti rezultat. Po meni svaki izbornik hrvatske reprezentacije ima jedan cilj, a to je plasman na veliko takmičenje, da li evropsko, da li svjetsko prvenstvo. I mi to moramo uvijek ostvariti. I to je taj cilj. Pritisak postoji, pritisak je uvijek tu, ali kažem, treba se znati nositi s njim i uvijek sačuvati svoj mir u svemu tome. Ja nekako u tome uspijevam. Nedavno ste pojačali stručni stožer s Marijom Mandžukićem, koji se tako priključio Oliću i Čorluku kao bivšim vatrenima koji vam pomažu. Što može Mario donijeti u stožer i čemu vam najviše pomaže oslanjanje na bivše reprezentativce u stožeru? Pa nekakav moj cilj je da svi bivši vatreni koji su imaju zaslugu reprezentacije, koji se žele baviti trenerskim poslom, budu u reprezentaciji i na taj način pomognu i meni i drugim izbornicima. Oni sa svojom karijerom, sa svojim znanjem, sa svojom nekom karizmom mogu puno doprinijeti i oni zaista meni jako puno pomažu. Mario će biti cilj dobitak stožeru, on je veliki igrač, znamo kako je bila njegova igra, njegova borbenost, njegova želja i on će to prenijeti na naše igrače. I sigurno je puno drugačije kada u stožeru imamo takve legende kao što Čorluka, Mandžukić, Olić, Ladić, Mrmić, i to znači nešto. I mislim da mi s tim ljudima samo možemo puno dobiti. Pobjedom protiv Rusije Hrvatska si je kupila godinu dana mirnih priprema za svjetsko prvenstvo u Katru. Kako ćete iskoristiti to razdoblje, na čemu ćete najviše raditi i kakvu Hrvatsku želite vidjeti u Dohi? Pa godinu dana je veliki period, ali međutim mi moramo početi već sada, radimo na tome da se pripremamo za Katar, ništa prepustiti slučaju, da odigramo dobre pripremne utakmice do tada. Imat ćemo ožujku, ja se nadam, dvije dobre utakmice, nakon toga Liga nacija, 6 utakmica, dobrih utakmica, i kroz te utakmice naći ekipu za Katar, naći sustav koji ćemo mi igrati. Nemamo nekih velikih nepoznanica, ja očekujem da igrači potvrde svoju kvalitetu koju su pokazali u kvalifikacijama. Možda još neko iskoči u svom klubu pa se nametne za popis reprezentacije, ali mislim da smo na jednom sjajnom putu, dobrom putu, da igrači će se morati nametnuti kroz svoje klubove. S te strane će biti svima otvorena vrata da oni svojom igrom, svojom kvalitetom se nametnu. Često ističete važnost reprezentacije u hrvatskom društvu. Koliko vam je teško voditi reprezentaciju u vrijeme pandemije, kad ste svjesni da su uspjesi reprezentacije još vrijedniji za društvo koje se nalazi u ovom vrlo izazovnom vremenu? Pa utakmica u Splitu ili u Osijeku protiv Slovačke i Rusije je pokazala koliko hrvatskom narodu znači hrvatska reprezentacija. U Splitu kiša, loše vrijeme, hladno, gotovo puni stadion, dakle ništa nije spriječilo naše ljude dođu na tu utakmicu, da navijaju, podrže reprezentaciju, i ona služi da opet stvorimo zajedništvo svih nas i u tim teškim trenucima kao ova pandemija, kad je puno neizvjesnosti, puno nesigurnosti, reprezentacija je ta koja zaista okuplja, privlači, i s te strane mislim da činimo zaista sjajne stvari i da ovo što se dešava oko reprezentacije, oko nogometa, oko sporta općenito je velika stvar za Hrvatsku. Zasigurno nije lako biti autoritet među igračima koji su u karijeri ostvarili sve i igraju u velikim klubovima. Kako voditi takvu slačionicu i koliko dopuštate tim starijim igračima da i sami iznesu svoja razmišljanja? Pa hrvatska reprezentacija ima dobre igrače, dobre osobe koje znaju što im činiti. To su veliki profesionalci i naravno da mi moramo na tome puno još raditi, jer želimo da svaki igrač bude, hrvatske reprezentacije bude primjer u ponašanju, u igri,
u svojim javnim istupima i to je jako bitno. Iz toga želim iskrenuti pažnje ovom prigodom da mi kao članovi Hrvatske reprezentacije moramo paziti na sve ono što se dešava oko nas, pogotovo naše javne istupe, da oni moraju biti korektni i dobronamjerni. Zato sam i rekao prije da svi oni igrači koji nekakvim lošim ponašanjem, govorom tijela ili nekim nezadovoljstvom to iskažu, da ne mogu biti dio reprezentacije. Iz toga zaista želim da nastavimo u jednom tom tonu i da svi zaslužimo svoje mjesto u reprezentaciji ponašanjem, odnosom i igrama i istupima. Imate li neki poseban ritual prije utakmice? Kako izgleda vaša osobna psihička priprema u tim satima prije neke vrlo važne utakmice? Pa taj dan utakmice za mene je vrlo, vrlo težak dan gdje sam ja koncentriran na utakmicu, na ono što nas čeka. Pritisak je i zaista nekog posljednog rituala nemam, ali nisam taj dan baš raspoložen za puno priče, za puno razgovora, ne koristim telefon i baš mi je koncentracija na utakmicu. Veliki je pritisak i nekako se trebamo, što je naš Čiro govorio, povući tamo svoje kože i pripremiti utakmicu. Imate li neku omiljenu pjesmu za slavlje nakon pobjede ili eventualno prije utakmice? Pa dobro, mi i prije utakmice kad krenemo busom na utakmicu i u slačionci puštamo naše domoljubne hrvatske pjesme i svaka ta pjesma nas motivira, svaka ta pjesma nam nešto znači i zaista uz te hrvatske domoljubne pjesme se mi pripremamo za utakmicu i tako slavimo. S reprezentacijom ste već doživjeli nevjerojatan broj velikih trenutaka. Koji je najveći? Kad ste bili najsretniji i kad biste mogli bili ponovo upravo taj dan i tu utakmicu ponovili? Pa bilo je nekoliko tih za mene važnijih trenutaka, lijepih, velikih, puno više nego ovih loših. Loše ne pamtim, loše sam zaboravio. A naravno da Rusiju ne mogu nikako iz toga svega izbrisati, pogotovo pobjeda protiv Engleske u podržecima, kad smo se plasirali u finale, ostvarili najveći uspjeh hrvatske reprezentacije. Ali za mene su još dvije utakmice bile jako bitne. To je Škotska na europskom prvenstvu, kad smo pobijedili 3-1 u Glasgowu i na taj način prošli grupu i na taj način ostvarili svoj cilj na euru. I naravno zadnja protiv Rusije, kad je Hrvatska tom pobjedom ostvarila plasman u Kataru. A od nekih ljepših dana i trenutaka možemo istaknuti i doček, naravno, u Zagrebu vas i reprezentativac. Pa to se ne može zaboraviti, to je, ostaje nama svima za cijeli život, sjajna uspomena, nešto što nam ne može niko plat, niko na mjestu, ni titko oduzeti. Kad te dočeka milion ljudi i kad s tobom se vesele i slave, podržavajte, to je nešto neopisivo i daj Bože da mi to opet doživimo. S obzirom na nevjerojatan pritisak medija i javnosti na hrvatsku reprezentaciju, pa tako i na izbornika, a vi ste osoba koja voli svoj mir, gdje i kada ga pronalazite? Pa meni najvažniji moj mir, nije ga bilo, pogotovo u zadnje vrijeme, puno pritiska, puno medijskih nastupa, puno nekakvih komentara, ali evo, ja sam zaista sretan, pa sam sačuvao svoj mir, ostao miran, skroman, ponizan, nisam se puno to obazirao. U krugu svoje obitelji ja to najviše nalazim svoj mir i oni znaju sve moje i brige i razmišljanja, tako da nekako mi je to najljepši i najvažniji umor. Izborniče, hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama.